Pa riječnica je radila do sad u Domu zdravlja Vukovar i u dogovoru sa našim prijateljima iz Doma zdravlja Vukovar smo dogovorili prelazak. Ona je imala želju doći negdje na more i evo sad je to i realizirala. Radno vrijeme je kao i do sad, jedan dan ujutro, jedan dan popodne, odnosno kako se prilagodi na terenu 8 sati radno vrijeme. U današnje vrijeme, kad je opća nestašica liječnika po svim mogućim punktovima, dakle ovo je stvarno jedna vijest koja je jako dobra.